Evo nam uspješnog starta skupine broj 3, još jednom Videka, Nereta, Delonga, Orešković, Vuković, Ružić, Belčić i Jezernik. Najbolje je ovdje prijavljeni rezultat ispod, 47 sekundi ima Marko Orešković, 2004. godište. Odlično idu ovdje, čini se Orešković se probija na prvo mjesto. Sada ćemo vidjeti i završnicu posljednjih 100 metara. Orešković, Vuković, Napule i Delonga za HDK Split. Vuković ipak čini se izbija na prvo mjesto. I Vuković ulazi kao prvi, 47-42.